Mene uvijek... E, meni je samo jedan trenutak na utakmici zapravo bio zasmetao e, one dvije minute koje su još bile do kraja nakon što smo iz, zabili iznačenje. Dakle, oni su bili kao boksač u Jednostavno. Mm -hmm. I u te dvije minute se je moglo, a već smo počeli razmišljati o tome kao momčad, jeli, da se povučemo i da, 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 da ostanemo sad. Što je logično? Ja kažem samo da mi je žao jer sam vidio ovaj, u njihovim očima je bila ono nevjerica i, i strah određeni. Jer norm, to, je, to, je, to, je, potpuno logično. Mi smo je a kako izgleda ovaj Tako u momentu. je. I, i početak naš utakmice, to je produžetaka, je zaista odličan. Mi njih stišćemo par minuta i dolazi do te šanse Kramarića koji njihov golman fenomenalno brani i ispravlja onu svoju grešku. Mislim, početku. kažem, što se mene tiče, to je trenutak utakmice. Je li Kramarić je dobro pucao, je li mogao bolje opaliti ili je bilo e, dobro, on je opucao solidno, ja bih rekao, ali kad iz one pozicije ne zabiješ gol, onda to nije dovoljno dobro. Da, u svakom mislim da slučaju biti to se zna za svakog napadača nije bila prekomplicirana, bio je sam bez bloka, bez ičega, samo golman ispred njega podigao je dovoljno visoko, nadajući se da će golman pas što je on i napravio, ali je ostavio ruku. Sjećam se slične akcije Japanaca protiv nas, samo je bila nekakva kontra, gdje je isto Ladić slično obranio, već je bio logično išao u pokrici, u šut i ostavio svoju lijevu ruku koja je spasila njegovu mrežu. Evo tako je danas njihov golman uspio to i nakon toga mi polako smo ovaj, padali, nismo više imali snage. Ni snage, apsolutno, to je da. bilo, mislim, ipak je ovo bila smo utakmica. šta je bilo s Lukom, Luka je praktički bio ono istrošen totalno. Bio je, koliko se meni čini, ovaj, namjera i da se njega vjerojatno izvadi, jer je ono nekoliko navrata mislim čak i signalizirao kažem nisam siguran jer ne možemo odavde to znati ali s obzirom na govor tijela rekao bih da je bio praktički totalno izmoren i možda i šteta što se to nije dogodilo ta izmjena jer sa Vrsaljkom na, na bočnom vjerovatno bi imali ovaj svježijeg defanzivnijeg igrača spremnijeg na na te izazove te pozicije